Ja opažam u zadnje vrijeme u Hrvatskoj među mladim muškarcima da postoji jedna potreba da pronađu neki uzor i sve češće Sveti Josip postaje kao neki uzor, budući da je sve manje živućih uzora, da vidimo kakav je to bio otac i što se u njemu vidi od tog očinstva i kako se to može naučiti, ne znam od njega što se može naučiti da neki mladi čovjek koji postane biološkim ocem, postane i doista ocem u pravom smislu riječi. Ako vi pogledate što je on činio, vi ćete vidjeti nekoliko važnih elemenata za očinstvo. Primjerice, možda onako drastično upada u oči, to vam svi propovjednici kažu da Josip bez riječi u Evanđelju, dakle ne govori, što će reći nije najvažnija stvar što govori otac, nego što čini. Dakle, to je prva uputa koju možemo vidjeti. Druga važna odluka je da je on prvi koji ima odnos sa nebeskim ocem. Dakle, to je jedna od najvažnijih uloga očinstva, a to je da uspostavi odnos sa nebeskim ocem za sebe i za svoju obitelj. Dakle, to je nešto što nedostaje i čak dobrim vjernicima, očevima u Hrvatskoj, jer smo mi dugo vremena nekako prepustili vjernički život ženama, bakama koje uče moliti, majkama koje eventualno vode djecu u crkvu, ali otac je nekako daleko, čak se to prihvaća da on ne mora ići u crkvu. I to vam je jedan drugčiji svijet nego li što je židovski svijet. U židovstvu, a židovstvo je pozadina ove Josipove uloge, otac ima obvezu moliti. Otac ima obvezu povesti svoga sina da nauči moliti u sinagogu ili na mjesto gdje se inače moli. Ako hoćete to za mlade očeve, znači otprilike ovo, moja uloga u životu mog djeteta je da mu pomognem da dođe na mjesto gdje će on uspostaviti odnos sa nebeskim ocem. Tako da je očeva uloga posrednička uloga između djeteta koje mu je darovano i Oca nebeskog koji je dao život i njemu i njegovom djetetu. Ta posrednička uloga može biti strahovito važna i dijete koje na ocu vidi da ima odnos sa nebeskim ocem, puno će lakše i puno jednostavnije ući u taj isti odnos i razumjeti svog oca puno bolje nego da tog odnosa nema.